Nove prostorije osnovne škole Antuna Masle u Orašcu otvorili su potpredsjednik vlade i ministar regionalnog razvoja Branko Grčić, te ministar znanosti, obrazovanja i sporta Željko Jovanović. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova EU iz programa Izgradnja objekata komunalne i društvene infrastrukture na hrvatskim otocima te grad Dubrovnik financirali su saniranje, nadogradnju i opremanje školske zgrade ukupne vrijednosti 6 milijuna kuna. To će omogućiti nastavu u jednoj smjeni za sve učenike. Na naše zadovoljstvo danas djeca mogu koristiti dakle nove prostore škole za jednosmjensku nastavu, što je u konačnici bio cilj, i tako povećati standard obrazovanja u ovoj školi.